Ja osobno vjerujem da smo ljudi ne samo od krvi i mesa, nego smo i kroz ovu duhovnost ili duhovnu stvarnost osobe koje imaju i svijest o osobnom vlastitom postojanju. I mislim da neki duh ispunjava, božanski duh ispunjava sve živo na ovoj našoj zemlji. A nekako preko kazivanja starih ljudi, nekako srećom da sam imao djetinjstvo, barem preko ljetnih ferija, ljetnih praznika, proživjeti sa prabakama i bakama. Veseli me da sam to uspio staviti na papir i podijeliti jednu duhovnost koja je rubna u kršćanskom smislu, ali je duhovnost osoba koje su ispunjavale moje djetinjstvo i tako mi usadile ta vjerovanja u nadnaravno i u smislu i vila i nekakvih duhova i u smislu svega što nas okružuje. Reci mi, kada ste se prvi put sreli sa pričama koje nisu one iz bajke koje čitamo, nego pričama koje nas okružuju? Kažete da je 200 metara od vas postoji portal u kojem živi mogu ući u svijet mrtvih. Kako je to moguće? Kako ste se vi sreli? Kada ste to osvijestili i kada ste to doživjeli? Pa prvo je vrlo snažno vjerovanje koje je živo i evo 2020. Oko Sisveta. Naime, hrana koja se ostavlja na stolu za naše pokojne preko cijele noći da bi pokojnici došli posjetiti dom u kojemu su za života bili, je noć sa Sesveta na dušni dan. I taj običaj je vrlo živ. Kao nešto mlađe, ajmo reći, unatrag 10 godina, palili smo i Sesvetski krijes, koji je zapravo bio svojevrsni portal prolaska duhova, predaka, koje tada prema slavenskim vjerovanjima Gospodin Isus Krist pušta na zemlju da bi posjetili svoje. Naravno, uz to kako dolaze dušice ili vedi, kako ih zovemo, dolaze nam i glođani, na primjer. Dakle, duše koje su nesmirene u grobu ili proklete. Dakle, to je vjerovanje koje i dan danas kod mnogih ljudi i mnogih obitelji vrlo prisutno. Pa i sam ostavljam hranu za duše naših pokojnih koji tih dana dolaze među nas. Sama ona tikvanja, bundeva sa onim iscerenim licem kod nas je od uvijek postojala. I nije nikakvi američki import. Dakle, to je, ona postoji zato, ovdje i zove u Lampaši, ili u Međimurju Lampuši. Ona postoji zato da bi otjerala na ogradi ili na prozoru ili na trijemu kuće, da bi otjerala duše zlih. Zato ima tako ružno iscrtano lice, zube, ne da straši, a da bi svojim svjetlom koje je unutra privukla dušice koje su domaćini kuće i koji su preminuli, koji su donedavno zapravo živjeli s nama ili od prije mnogo vremena. Pa se smatra da dolaze pogledati sve svoje bližnje koji su još na zemlji, dok nisu na onom stranom svijetu. Recite nam nekakva bića koja su vama najinteresantnija o kojima ste istraživali. Kako je moguće da
je toliko takvih pojava prisutno na tako malom geografskom prostoru? Pa, moguće je, razlozi su vrlo jednostavni. Gola, Gotalovo su zapravo vrlo izdvojena cjelina. Nalaze se između mađarske granice i rijeke Drave, preko Drave. Kao i Međimurje koje se nalazi između Mure i Drave. I ljudi su ovdje vrlo upućeni jedni na druge i gotovo nitko ili vrlo malo ljudi se ovdje doseljavalo. I imamo tradiciju osoba koje već dva stoljeća, a prije toga kroz 18. stoljeće, 17. 16. žive na području Drnja, odnosno okolice Koprivnice. I ta tradicija se prenosi sa bake na unuku, sa djeda na unuke. Jednostavno, upućeni smo jedni na druge i stalno si nešto kazujemo. Često se sjetimo nekih koji su među nama kročili. Ukratko, da ne duljim, radi se zapravo o još uvijek živoj tradiciji predaje. Dakle, predaje, predavati nešto sa koljena na koljeno. I onda se ta predaja, kao što sam ja čuo priče od svoje prabake ili od svoje bake ili bakinih sestara, u mene je usadila kao nešto normalno. I zapravo Gotalovo na neki način nije niti prestala do dana današnjeg. Kao u situaciji, na primjer, otoka Zlarina ili pojedinih otoka u Dalmaciji ili u Primorju. Imamo ljude koji se bave sa svojom tradicijom. Ali ne na način da bi u folklornom smislu njegovali, nego samo da bi je produžavali poput ivanskog krijesa koji se pali svake godine i uredno. Ne znam ni sam zašto se to dogodilo, a zapravo su ovo zatočna mjesta, kako bih rekao. Zatočna mjesta nekakvih još ostataka prenosa tih građa, priča, bajki, legendi i vjerovanja. Vi ste poznati kao kroničar narodnih kazivanja, jedan od najpoznatijih. Neki bi rekli da je to vaš životni poziv. Kako je do toga došlo da zapravo se počnete baviti nečime što rijetko tko radi? A kako sam završavao klasičnu gimnaziju u Zagrebu, u kojem sam cijeli život, umro je moj deda Ivan 1986. godine. I, odnosno pohađao, ne završavao. I tada su od moje bake sestre dvije, kraj groba, mi velimo, odnosno kraj rake, kraj ljesa, stali i rekli su, vidiš Melije i Vina, a kolike su stare pjesme otišle s njim. Dva dana nakon sprovoda ja sam se obratio teci Jelici i teci Slavi, o kakvim se starim pjesmama radi. I onda sam se sukobio sa tekstovima koje uopće nisam razumio i kud bi vodili. Naprimjer, tekst jednog vuzmenog ili uskrsnog kola koji glasi: Turski konji govorili, a konjurski razumeli. Daj nam Bože vojevati, Savu Dravu preplivati. Sava Drava brza voda, snočka Marka utopila. Snočka Marka utopila i do dneva na breg dela. Na njem zrasla lepa trava detelina. Na njim Mara ovce pasla. Divojčica zavračala, zavračala zlatnom granom jorgovanom. Pretrgla se zlatna grana jorgovana, njom mi nesli trenkovačom, trenkovačom, tremšpolarom. Delajte mi devet ključa od pirača, kaj bom piral kamen grada. Nutri imam devet braca i desetu sestru Maru.
Vraća su se spominjala, kam bi Maru zamoždala, jali suncu, jali mesecu. Rajši suncu, dvore mesti, nek mesecu kose plesti. Mesec nam je crna nočka, sonce nam je beli denek za putnike. Dakle, u toj pjesmi se toliki mitološki predlošci nalaze da sam ostao zapanjen kad sam je prvi put čuo. A zapravo da je tada nisam skupio, zapisao, danas ona ne bi postojala, kao da nikad nije niti bila. I od te 1986. pa na ovamo vrlo slušam pozorno što ljudi kazuju. Naprimjer, od prošlog ljeta jedan događaj. Zvonko Večena i Leportina, pa čovjek ima 60 godina, mi je kazivao nešto što slavensku mitologiju opterećuje još od Dobrovskog, dakle preko 200 godina. Kad govorimo o Bogu Dažbogu ili o Bogu Dabogu, da li se tu radi o kiši, odnosno da li se tu radi o daždu, dešću na kajkavskom, ili se tu radi o onomu koji daje. Naravno da je godina ili kiša ili dešć nešto što daje da žito rodi, da plod rodi, da se crna zemlja namoči da bi biljke mogle rasti. Ali jedan pasus iz slova o Plku i Gorevu govori o vjetrovima i njihovoj božanskoj funkciji, oj vjetrovi unuci, stribogovi ili dažbogovi, nemojte me držati za riječ, moram bi pogledati slovo o Polku i Gorevu. No da ne duljim, Leportina gleda i izgovori ovu rečenicu, dakle 2019. Ha! Sever je naletel na juga. Gda sever juga pljusne, Bog se plače, dešcuri, braća se svade. Dakle, jednu mitološku sliku čovjek koji sjedi u parku pred crkvom istumači takvom rečenicom da znam da se radi o dešću, dakle o daž Bogu, dažd Bogu, koji i da su braća vjetrovi koji se međusobno svade, a onda se Bog Otac, očigledno, i, odnosno njihov otac, jako snuždi i rastuži i rasplače se i otud pada kiša. Fantastična slika. A da bi se opet tako minuciozno istraživalo etnografski, etnološki sva ta poimanja, potrebno je biti in situ, dakle na mjestu, na izvoru svih tih kazivanja, da bi onda mogao doći do evo takvih prekrasnih podataka koji nam govore o godinama doseljenja Hrvata ili Slavena u ove krajeve, ne i o godinama prije primanja kršćanstva, kroz današnje rečenice koje ljudi izgovaraju svakodnevno. I ne mogu reći da sam, ne mogu reći ništa drugo nego to je moja fascinacija koja me ispunjava, koja me oplemenjuje i koja me potreću tvrdi izraz goni da tražim. Ja ne znam što, ali to je opet nekako u čovjeku, pa tražim i tražim. Što tražite? Jel tražite baštinu? Jel tražite... Zašto je
nematerijalna baština u smislu kazivanja toliko zapostavljena forma? Ma nije nematerijalna baština toliko, osobno mislim, zapostavljena. Nematerijalna baština je jednostavno jedna paučina, svojevrsna pređa. I tu nematerijalnu baštinu, dakle duhovnu, jezičnu, govornu, mitoloških predođaba, je teško sačuvati. Jer kada sam zapisao tekstove ili bajki ili priča, i kada sam ih pročitao, ako ih ne kazuje kazivačica ili ako ih ne govori kazivač koji je to priča, on je izgledao kao mrtvo slovo na papiru. Tada bi trebalo u smislu očuvanja nematerijalne baštine pristupiti, Bogu hvala imamo ih, drugim načinima zapisivanja. Upravo objavljivanjem na internetu, objavljivanjem u pa evo, televizijskim uracima sa rijetkim preživjelim, nažalost danas, izvornim kazivačima. I onda kroz tu izvornost prenijeti duh jedne nacije, u ovom slučaju naše, ali kroz njihovo kazivanje. Nažalost, urbana civilizacija, nebitno je Zagreba, Splita, Rijeke, Osijeka, uopće, je civilizacija kakva je istovjetna i u Pečuhu, i u Milanu, i u Gracu, i ove izdvojene mikrosredine ili nešto veće, dakle gradići, ne, poput Motovuna ili Đurđevca, mogu očuvati tu tradiciju, ali onda se opet u smislu njegovanja službenog standarda hrvatskog štokavskog književnog, odnosno standardnog jezika, stvara da djeca iz Trnskog ili iz Varoši ne mogu razumjeti o čemu govori neki čovjek s Visa, jer govori jezikom predaka. I on čakavski, kajkavski ili staroštokavski. Teško je danas djeci uopće čitati, a to je većina djece danas koja živi u urbanim sredinama, čitati priče iz davnine Ivane Brlić-Mažuranić. Jer jedno dijete koje je, ma mislim, na pamet govorim, ali rođeno i odgojeno u Trnju, teško će shvatiti što je to stog sjena, kad stogova sjena više nema. Naime, sjeno se balira i spravlja u bale. Teško će objasniti što su to konjari koji čuvaju konje, kad konji žive na hipodromu, zašto bi ih po noći čuvali. A Brlić Ivana je prekrasna, divna, ali današnja djeca doista ne znaju da li krava ima rogove ili to samo bik ima, ili oba dva imaju rogove, i kako sad mlijeko koje u tetrapaku dolazi zapravo od krave. Uopće ne karikiram, to je nešto čime ćete se susresti u svakom vrtiću u Zagrebu. Jer dijete nema pojma sa ovom ruralnom civilizacijom, a kompletna slavenska civilizacija, odnosno hrvatska civilizacija je naslojena na poljoprivredne radove preko kojih se ostvaruje i mitološka predodžba svijeta. I tako da sad lelujemo u jednom zrakopraznom prostoru između ljudi u urbanim sredinama koji pokušavaju dosegnuti krošnje u kojima žive šumske dekle ili vile, jer su svjesni da i taj segment postoji, a opet ljudi u ruralnim sredinama koji u to vjeruju ili naslučuju ili ne vjeruju više, ali barem znaju podatak o tome, a ta vrba ili taj hrast, to je vilovito drevo ili senovito drevo ili pojedine
to ponime, odnosno mjesta, na primjer na Dravi ili na Jarunu, ne, gdje su živjeli Pozoji ili ne. Katica Golubić preko puta Lake Citya mi je kazivala isto 80-ih poslije Univerzijade. Oni su domicilno stanovništvo staroga Jaruna. Mi je kazivala da tamo nisu išli napajati krave, jer se smatralo da na tom mjestu živi Pozoj. To je točno ispod Lake Citya, za kojega, eto, barem mnogi Zagrepčani, a i gosti Zagreba znaju gdje se nalazi. Tamo je živio Pozoj i tamo nije dobro bilo napajati krave. E sad, što s tom informacijom? Pozoj je zmaj. Što s tom informacijom i kako ju prezentirati, ja ne znam. Jedino ovako upravo ovako, na slikanim prikazima kroz koje ćemo se u nekoj novoj formi ostvarivati i pokazivati svu raskoš naših bajoslovnih predodžbi. Autor knjige Hrvatska bajoslovlja. Što planirate za sljedeću knjigu? Što ste sve susreli? Što ste sve zabilježili? I ko su vam bića najviše prilasla srcu? Ova prva knjiga hrvatskih bajoslovlja je napravljena prema kazivanjima. Zatim sam ta kazivanja koja sam susreo kroz život, naravno ili baš etnografski zapisujući ih od pojedinca do pojedinca, zapisao i uspoređivao najčešće sa ostalim takvim zapisima iz bliže ili dalje okolice. I iz njih izvodio poneke zaključke, vrlo rijetko, ostavljajući samo, naime, za to istraživanje bio potreban samo za dva, tri bića, cijeli jedan život, ne. Druga knjiga hrvatskih bajoslovlja, za razliku od ove koja je temeljena na kazivanjima pripovjedača, tada živih ili još i sada pojedinaca koji su živi, je temeljena na nevjerojatnoj, na pisanom podatku. Kroz od 16. stoljeća pa i prije pa do danas, svako malo objave se neko vjerovanje u bića, poput čisto novina o tome kako se u Bosni pojavljivao drekavac, koje je to istrčavao iz šume, pa su policajci čak i pucali na njega. I na tog pretpostavljenog drekavca. O drekavcima postoje brojna kazivanja u zborniku za južnoslavenski život i običaje. Nisam ga napisao u ovoj knjizi. Postoji slota u kojoj nisam ništa pisao, a imam dva kazivača koji tvrde da su je vidjeli. Hvala Bogu, dobrog su zdravlja i ne tako stari. Pa ću njihovo kazivanje staviti, ne, i usporediti sa ostalim kazivanjama o rečenoj sloti. Ne znam niti korijen te riječi, slota. Da li je slavenski ili indoevropski, pretpostavljam, trebao biti. Zatim, da ne nabrajam, zbiljno ih ima puno. No, bića koja su meni interesantna su naravno posvećkari ili kako ih zovu, nevidinčići, svećurki. I zabilježena su posvuda, od Neretve evo, Drave i Mure. Dakle, to su svjetla u obliku kugle koja se kreću i u većini slučajeva smatra se da su to duše nekrštene dječice ili dječice koje su mala umrla
i da onda one tako kao svjetla, jer oni su zapravo mali anđelci, lete nad šumarcima, nad gajevima, da, taj nevidinčić ili posvećkar mi je jako drag. I sam sam ih susreo, a i moj djed ih je susreo u nekoliko navrata i o tome mi kazivao. I brojni ljudi ih često vide. Dakle, to nisu samo svjetalca u obliku kao na svijeći ili na upaljaču, nego to su baš loptice plavičaste svjetlosti. Sad, zbog čega one nastaju, ja u to ne ulazim. Ja, o tome neka se pobrine kemija ili fizika ili netko ko se bavi tim. Ili pak teologija. Mislim da su rijetki trenuci kada se približuje ono strano i sadašnje i ovo naše bivstvujuće. Prekrasno biće mi je, zapravo nije biće, nego jedan čin, otprto nebo. Također u svim hrvatskim krajevima i u slavenskim krajevima postoji vjerovanje u otvoreno nebo. Da se u jednom trenutku, da li je to pad meteora ili ne, otvori nebo i onda se može vidjeti dika nebeska, odnosno ono što je iza devetog ili sedmog neba, kad se veli u devetom nebu, dakle onda sam na vrhu mogućnosti, ne u 16. paralelnoj galaksiji. Po nekim ljudima dogodi se taj trenutak. Grci su to zvali Kairos. Imamo onaj prekrasan u Trogiru nad samostanom sestara Benediktinki. I taj Kairos je Bog sretnoga trenutka. I u tom trenutku kad to vidiš, što poželiš, to će ti se ostvariti. Imamo jako dragi su mi vodenjaki. Pogotovo zato jer su vodnik, vodenjak, vezani uz zapadne Slavene, dakle Čehe, Slovake. Naravno da ih imaju Rusa, ali u Pragu i u Ljubljani postoji upravo uz rijeku, ne, točna uspomena na točna uspomena na tako živu predaju, a ona je u urbanoj cjelini. Onda, naravno, draga bića su mi Vedi i Vede, jer to su preci koje ja nisam upoznao. Duhovi predaka koje nisam upoznao zove se Vede, a duhovi ili duše predaka koje sam, s kojima sam živio, se zovu dušice. Ali svako je posebno na svoj način. Ne. Tako da, ne znam drugo što bi o tome rekao.